Želim ti dobrodošlicu na Petar Ćurić podcast. Ja sam Petar Ćurić, ovo je prva epizoda mog podcasta koju posvećujem jednom događaju. Fokus mojih podcasta su ideje, događaji, ljudi, zato i ovaj podcast posvećujem upravo tome. Ostani da čuješ o čemu ću govoriti. Znači, ja sam apsolutno i iskreno počašćen i ganut jednim pozivom kojeg sam primio iz Njujorka iz Sjedinjenih Država od dobrog prijatelja Nenada Baha, koji me zamolio da budem izvršni producent jednog velikog svjetskog događaja koji će se održati krajem rujna ove godine u Puli, u Istri, u našoj dragoj Hrvatskoj. Riječ je o sportsko-humanitarnom spektaklu Ping Pong Parkinson World Championship, koji će se nakon New Yorka i Berlina ove godine održati u Puli. Razumite to? New York, Berlin, Pula. Ja mislim da je to velika stvar i velika šansa za Pulu. Što je to Ping Pong Parkinson? Pa, kratki odgovor bi bio da odete na web stranicu, na mrežnu stranicu pingpongparkinson.org i da tamo sve pročitate i doznate. Međutim, s obzirom da je tamo sve napisano na engleskom jeziku, evo ja ću vam pokušati sada na hrvatskom jeziku kratko reći o čemu se radi. Preko 10 milijuna ljudi širom svijeta ima Parkinsona. Osobe s Parkinsonom prije svega prolaze kroz nešto što ih počinje fizički usporavati. Kemijski procesi u mozgu stvaraju osjećaj depresije, povučenosti, izoliranosti, a malo po malo kreće i trešnja, odnosno tresu se ruke, noge, cijelo tijelo se trese. I svakodnevni život i one najjednostavnije stvari tih osoba, svakodnevnica, dakle, one najobičnije, najmanje stvari postanu za te osobe ogromni izazovi i ogromni problemi. Nenad Bach je dijagnozu Parkinsona dobio prije 10 godina. Međutim, odbio je prihvatiti depresiju. Odbio je prihvatiti to beznađe i ono što se kaže, odbio je prihvatiti postupnu smrt u izolaciji. Izabrao je nadu, pozitivu i život. Odlučio je boriti se s tom pošasti i nikada se ne predati. Već prvi godina povezao se sa Michael J. Fox fondacijom i onda je sam krenuo tražiti rješenja za taj problem koji, ponavljam, muči preko 10 milijuna ljudi diljem svijeta, dok u Hrvatskoj Parkinsona ima oko 15.000 osoba. Pukom slučajnošću, premda i ti i ja znamo da slučajnosti na ovom svijetu zapravo ne postoje, Nenad je, tako eksperimentirajući, naišao na jedno nevjerojatno otkriće. Sačekaj da saznaš ko je. Naime, bio je pozvan na partiju stolnog tenisa u lokalni stolnoteniski klub i učinilo mu se da je nekako drugi dan sve bilo lakše, da se manje tresao, da mu je mozak bio smireniji i da su mu pokreti bili lakše. Pozitivno šokiran svime time, Nenad je krenuo redovito igrati stolni tenis. Prvo jednom tjedno, pa ubrzo i tri put na tjedan, jer su rezultati bili stvarno zapanjujući. Naime, zbog Parkinsona Nenad ranije je bio prisiljen prestati svirati gitaru, nije mogao ranije više niti javno nastupati, a time se čitav život bavio. Međutim, pomoću ping-pong terapije, da je tako nazovemo, Nenad je uskoro uspio vratiti se javnim nastupima. Zaustavio je negativne procese i ponovno je uspio čak uzeti gitaru u ruke i opet svirati. Pa ljudi moji, mislim, ono, nevjerojatna stvar, ne? To je, ja mislim da je to itekako vijest za osobe koje imaju problem s Parkinsonom, ne? Dakle, shvativši da stolni tenis itekako pozitivno djeluje na njega, Nenad je poželio svoje otkriće podijeliti sa čitavim svijetom, naravno. I svih 10 milijuna ljudi sa dijagnozom Parkinsona, kako bi i njima ta ping-pong terapija bila od pomoći. Praktički na današnji dan, prije 5 godina,
U New Yorku je nastao globalni ping-pong Parkinson pokret. Sa Nenadom na čelu, naravno. Krenuvši dakle u veljači, ožujku 2017. godine iz jednog malog kluba u Pleasantville u New Yorku, danas Ping Pong International pokriva 17 država svijeta i samo u Njemačkoj ima 50 chaptera. Treće svjetsko prvenstvo u stolnom tenisu za osobe sa dijagnozom Parkinsona, znači kao što sam već i kazao ranije, održati će se u Puli krajem rujna ove godine. Očekujemo natjecatelje sa svih kontinenata svijeta, a u projekt su već uključeni doslovno svi. Od grada Pule, Istarske županije, Ministarstva turizma i sporta Republike Hrvatske, pa nadalje. Naravno da su individualne kontribucije, individualne donacije i individualna sponzorstva, tvoja sponzorstva, tvoje kontribucije, znači ono što ti možeš priuštiti za ovaj projekt, itekako dobrodošlo. Ako želiš biti dio ovog projekta, ja te pozivam da se javiš meni na ovaj email ovdje, petarčurictv@gmail.com. Evo, mogu ga i ovako prikazati. Znači, petarčurictv@gmail.com. Ja ću te naravno dalje onda povezati sa osobama zaduženima za pokroviteljstvo i sponzorstvo. Imaš i u opisu ovog videa kontakt, pa se možeš i tako javiti. Jer smatram, a zaista to iskreno smatram, da nešto ovako hvalevrijedno, humano i svjetsko itekako zaslužuje tvoju pomoć. Pomoć, ali i tvoju pažnju. Ponovit ću još jednom da mi je stvarno ogromna čast sudjelovati u ovom projektu. To je projekt u koji se uključio ogroman broj izvrsnih pojedinaca, kako iz Hrvatske, tako i iz cijelog svijeta. Neke svoje vrsne živuće legende su se već uključile u ovaj projekt aktivno, na primjer naš proslavljeni olimpijac i jedan od najboljih stolnog tenisača svih vremena, Zoran Primorac. Zorane, ako gledaš ovaj video, ja te pozdravljam. Zoran ne samo što je fantastičan sportaš, nego je zaista izvanredan kao čovjek i velika mi je čast što sam ga uopće i uspio i imao čast upoznat preko ovog projekta. Zorane, puno pozdrava tebi i velika podrška. Nadalje, Peter Radović, koji je jedan od glavnih direktora američke TV postaje CBS, također je u projektu. U projektu je i Saša Savić, generalni direktor Mediacoma. Mediacom je najveća medijska oglašivačka kompanija na svijetu sa sjedištem u SAD-u. Will Shorts, urednik u New York Timesu. U projekt je uključeno i njeno kraljevsko visočanstvo princeza Zeina od Jordana. A cijeli je projekt pod kišobranom, naravno, Svjetske stomoteniske federacije i Hrvatskog stomoteniskog saveza. A što ću sada reći, možda će zvučati kao besramna samopromocija, ali nije. Ja te iskreno pozivam da se pretplatiš na ovaj moj YouTube kanal, da se pretplatiš na ovaj moj podcast, da se prijaviš, a za to postoji samo jedan način, a to je da klikneš link subscribe prijava i da onda klikneš na zvonce. Zašto te to pitam? Pitam te to jer tebe to ne košta ništa, a meni i nama omogućava veću vidljivost i ovog videa i mogućnost da što više ljudi sazna, između ostaloga, i o projektu Ping Pong Parkinsona, a ja ću na svojim podcastima jako puno govoriti o sličnim velikim projektima koji su zaista poveznica Hrvatske i svijeta. Dakle, molim te, ako ikako možeš, prijavi se, pretplati se na ovaj YouTube kanal i na ovaj moj podcast. Meni to jako puno znači, tebe doslovno ništa ne košta. Ako si na Facebooku, pridodaj me na Petar Čurić TV. Ako si na Instagramu, pridodaj me također na Petar Čurić TV, na Twitteru Petar Čurić TV itd. Kad kažem Petar Čurić TV, naravno da internet ne prihvaća one č i č, znači Petar Curic TV. Ali glupo mi je stalno govoriti Petar Curic, Petar Čurić TV, ne. Ne želim, još jednu zadnju stvar koju ću kazati, ne želim da ova online komunikacija s tobom bude jednosmjerna. Zato, molim te, piši.
komentiraj, lajkaj, podijeli ovaj podcast sa svojim prijateljima, susjedima, s kolegama itd. Možeš mi pisati osobno na email petarcuric.tv@gmail.com. Pitaj sve što te zanima i ja ću javno odgovoriti ovdje na ovom podcastu u jednoj od sljedećih emisija. Želim da pokušamo svi zajedno širiti pozitivu. Mislimo pozitivno i kako je ono jedan moj prijatelj iz Atlante, koji se zove Mike Cade, rekao, think happy thoughts, što znači misli sretne misli. Pozdravljam te do sljedećeg podcasta i sretno.